Danas idemo u Gradac. Tako. To je prvo mjesto Makarska, na Makarskoj rijeri, najbliže BiH. Evo nas, došli smo u Gradac. Našli smo mjesto u Lad, parking. 10 eura cijeli dan. I idemo. Sad se spuštamo do obale. Ovako dođete rano ujutro da biste zauzeli mjesto u Hladu, jer borovina je ta koja daje čar. Forever's our home, they'll stay. Bright and days are on their way. Chasing sunsets in the sky. Won't let these moments pass us by. Ule. Uzbrdo gore, pa onda imamo lijevu stranu. Ovo je desna strana na Gradac. Evo, zove se gušt. Kapić. Riječ gušt znači zadovoljstvo, zabava, uživanje. Sad je gužva, pa da vidimo kako to izgleda. Područje na kojem se nalazi Gradac karakteriše cjelogodišnja ugodna klima, te po broju sunčanih sati godišnje uz Hvar u vrhu na čitavom području Jadrana. More je temperaturom pogodno za kupanje 190 dana godišnje, a analiza čistoće mora rangira Gradac najvišom ocjenom. Šta je sljedeće? Kupanje, plivanje. Čijeslubenic, a? Nije loše. Evo ovako, ovo je da vidite kako izgleda pogled plaže, direktno. More je mirno i čisto. Jeste, sad ćemo do plovaka. Ovdje gdje smo mi, obzirom da je hladije i više ljudi. Ani, djeco, čuć. A godi uču vod. Godi. Ajmo. Šta, plivat? Opa. Evo, neko voli da pliva. Koliko si plivala zadnji put? Skoro
koliko zamaha? Pa pljuvo si 1500 zamaha. To je skroz dole. Evo vidite gdje je onaj grebenčić mali stijena. E do tamo smo plivali i nazad. Do tog kloka, hajde idemo.